Kakva je vizija razvoja nekakva u narednih, recimo, 10-15 godina, kada je riječ o medicini, pedijatriji pogotovo? Vizija razvoja. Zapravo, pitanje kuda će sada društvo ići, bilo je vremena kada se čak htjelo ukinuti pedijatra u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, jer su neki od ideja da je pedijatar u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, pošto specijalizira 4 godine, da je njegovo znanje preveliko za to, da pedijatru je mjesto samo u bolnici, jel? Znači u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti. No, međutim, jednim velikim angažmanom pedijatri su ipak uspjeli održati se u primarnoj, naravno na dobrobit i veselje sve djece koju zbrinjavaju. Moram reći da je sustav nekako, kako bih rekla, i nije na strani pedijatara. Žele se uvesti promjene čak za nekakvi mješoviti sustav, tako da bude u zbrinjavanju djeteta i pedijatar i specijalista obiteljske medicine. Zapravo uvijek se gledaju neki vanjski, kako bih rekla, primjeri, no međutim to baš nije uvijek dobro. Jel? Znači svaki novi ministar ide van zemlje da vidi kakvi su drugi sustavi i tada se to želi prenijeti na nas. No međutim, mi smo jedna druga zemlja, mi smo jedni drugi ljudi i nije sve baš tako jednostavno uklopiti u naš sistem. Jel? Kao da vi velite, ne, moja haljina se vama sviđa, dobro, ali ju vi ne bi obukli. Ne? Dobro, sigurno postoje neki usporedivi primjeri, evo možete nam navesti nekoliko usporedivih primjera, pozitivnih, negativnih? Ja osobno smatram da pedijatar u primarnoj treba i da je ovakav kao sada sustav dobar, ali ga treba nadograđivati. Naime, ono što sam rekla, da je Zakon o zdravstvenoj zaštiti 2008. godine izjednačio u primarnoj pedijatra i specijalistu obiteljske medicine, što na neki način po meni, pedijatru, nije bilo u redu. Mi smo uspjeli preko pedijatrijskog društva, preko Hrvatske liječničke komore vratiti da je pedijatar ekskluzivno za skrb djeteta barem do 4. godine. A to bi trebalo biti ponovno opet do 7. godine kao što je bilo nekada. Znači, sustav nije loš, dobar je, ali ga treba unapređivati. Uh-huh. U kojem smjeru? Mislim, pa baš, dobro rekli ste sad otprilike, znači, ali to je, opet se vraćamo na ono što sam vas pitao ranije, kao do predsjednica Hrvatskog, dakle, pedijatrijskog društva. Imate sigurno nekakvu viziju kako bi to trebalo izgledati kroz 50 godina? Pa kažem, znači da je u primarnoj zdravstvenoj zaštiti za skrb djeteta do 7. godine prvi pedijatar. Naravno da pedijatara nema svugdje. Da. Znači, ako nema pedijatara, onda specijalista obiteljske medicine, ako nema niti njega na izboru, onda liječnik opće medicine. Gledajte, neki opet govore, pa to nije u redu, onda nisu sva djeca jednaka, neko ima pedijatra, neko nema. Gledajte, Hrvatska nije tako velika zemlja i nisu tako velike razdaljine do gradova. I vjerujte da svatko tko želi pedijatra manje više do njega može. Samo treba razvijati svijest ljudi i jednostavno širiti takvu percepciju da je pedijatar najbolji ipak izbor za dijete. Jer to se vidi, gledajte, kod upućivanja u bolnicu. Jel? Najmanje naše djece je hospitalizirano. Ali je činjenica da su kod nas gužve. I tu je malo povika na nas i više puta čak i, gledajte, roditelj radije ode obiteljskom liječniku jer tamo nije gužva. Ali to nije to. Jel? Znači, može dobiti uputnicu, upućen je na bolnički odjel gdje opet izgubi nekoliko sati i na kraju dobije isti onaj lijek koji bi dobio kod mene pedijatra. Da sada ne razvijemo previše tu ideju. Uh-huh. Zato kažem, pedijatar u primarnoj apsolutno da, s
time da se moramo vratiti opet na onu dobnu granicu od 7 godina. Znači umjesto 4 ovo što ste tako spomenuli. Je. I još je, tako je, oprostite. I još jedna stvar koju mi želimo dalje razviti. Spuštena je granica skrbi do 14. godine. Zbog toga jer nas nije bilo dovoljno, ali želimo i trudimo se da pedijatar i dalje zbrinjava dijete do 18. godine, ako to roditelj želi, jer dijete je dijete do 18. godine, što isto mnogi ne znaju. Dobro, evo ja bih vas tu sad prekinuo, imamo poziv jedan, pa predlažem da čujemo pitanje. Dobar večer. Dobar večer. Evo, čini se da je gledatelj otišao, da se možda vratimo malo na pedijatriju kao takvu. Kad je riječ o sestrinstvu, kakva je tu situacija? Ranije smo bilo nešto razgovarali, pa ste spomenuli da zapravo tu bi trebalo napraviti nekakve rezove, poboljšanja. O čemu je riječ? Gledajte, sestra, jedna pedijatrijska sestra je također stručnjak koji je neophodan, jel? Mi smo nekada, kada je postojao dječji dispanzer na kojem sam ja radila, tamo su zapravo bile sestre koje su prethodno bile na dječjim odjelima. Znači, nije bilo teorije da počne raditi sestra koja je došla, recimo, sa zavoda za zapošljavanje ili iz škole ili, ili nešto slično. Ja? Hoću reći koliko je zapravo ona važna. Jer nije to samo cijepljenje djeteta, nije to samo, ne znam, pisanje uputnica recepata, odnosno printanje, jer sada imamo, naravno, informatički sustav uigrani. Jednostavno, tu je i jedan odnos drugačiji prema djetetu. Tu je puno savjeta koje sestra također treba dati. I sestra i doktor su zapravo jedan tim. Jedan bez drugoga u pedijatrijskoj ambulanti jednostavno ne mogu. Jel? Tako da sestara isto nema dovoljno, ako ste to mislili, kao i doktora u cijeloj Hrvatskoj. Jasno, evo, imamo poziv ponovo, pa evo, predlažem da čujemo pitanja. Dobar večer. Halo. Dobar večer, u eteru ste. Dobar večer, lijepi pozdrav vaše gošće i vama. Hvala, lijepi pozdrav i vama. Ja sam inače, živim u Novom Zagrebu. I slušajući doktoricu, doista se slažem. Pedijatar svakako treba ostati u domovima zdravlja i to prvenstveno zbog toga što doista treba, jer ja sam svoje dvoje djece povjerila izvrsnoj pedijatrici, doktorici Mevrama Čičak, koju bi ovu prilikom željela pozdraviti, jer i činjenica je doista da su gužve prestrašne. Ta doktorica o kojoj sam vam govorila radila je bez pauze na koju ima zakonski pravo. I mislim, uz dužno poštovanje svim liječnicima obiteljske medicine, oni jednostavno ne mogu razmišljati i vidjeti dijete očima jednog pedijatra. I stoga svakako potpora jedne mame koja sad već ima odraslu djecu, ali svakako potpora da pedijatar ostane u primarnoj zaštiti. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. Evo, lijepo je čuti. Zaista ljudi tako razmišljaju i tako zapravo i je. Žao mi je samo što, kao što je rekla naša draga slušateljica, odnosno gledateljica, da su gužve. Pa jesu, znate zašto su gužve? Najlakše je dijete poslati u bolnicu, mislim grubo rečeno najlakše, jel? Ali mi zaista na hospitalizaciju rijetko šaljemo, znači i teže bolesno dijete i upale pluća, sve se to liječi ambulantno, ali naravno da su potrebne češće kontrole. Kod pedijatra su obično i kronično bolesna djeca, djeca s posebnim potrebama, znači djeca kojima zapravo je češće potrebnija naša skrb, jel? I to je jednostavno tako. Ali ja uvijek molim roditelje, apeliram na sve da jednostavno si nađu i vremena i da si nađu živaca, da se to istrpi, jer ipak je na kraju najvažniji rezultat, jel? Znači, nije najvažnije nešto brzo obaviti,
nije najvažnije samo dobiti neki lijek, važno je da to bude na opće zadovoljstvo, jel? Jer gledajte, a da ne govorim koliko je sad, koliko djece je zbrinuto u dječjim vrtićima, koliko su ta djeca bolesnija, koliko puta su oni češće kod nas. Znači, tu ima toliko razloga za takvu gužvu i zato kažem, ako čekamo kod automehaničara, ako čekamo kod frizerke, ako čekamo bilo gdje drugdje, onda možemo čekati i za svoje dijete. Dobro, vjerojatno postoji nekakva razumna granica. Evo, ja bih vas tu samo kratko prekinuo, jer već imamo sljedeći poziv, pa evo da ne zadržavamo gledatelja na liniji. Dobro večer. Halo, dobro večer želim. Također pozdrav vama. Pozdrav vama i vaše gošći. Evo samo jedan komentar na ovo što doktorica govori, da se ukine pedijatrija. Ja imam dvoje djece, dakle 7 i 11 godina. Evo, imam sreću da je moj pedijatar toliko strpljiv da još uvijek oba dvoje djece drži kod sebe u ambulanti. Nisam još uvijek prebacila karton obiteljskom liječniku, gdje idemo ja i suprug. Ali ono što me strašno ljuti i na što sam bijesna je to da su se ukinuli školski dispanzeri. Ja se sjećam kad smo bile ja i sestra u osnovnoj školi i kroz cijelu srednju školu, postojao je doktorica školski dispanzer i to je nešto sasvim drugo. Mislim da se to da doktori, uz dužno poštovanje, ja imam jako dobrog obiteljskog liječnika, ali mislim da to iskustvo i to znanje liječnik obiteljske medicine je naprosto ne da ne može obavljati, nego ipak treba sa djecom imati poseban jedan stav i evo. Smatram da evo, žao mi je da se taj školski dispanzer ukinuo i što je rekla doktorica, djeca se do 7. godine apsolutno bi se morala liječiti kod pedijatra. Uh-huh. Evo. Dobro, hvala vam. Hvala vam na komentaru. Evo što kažete. Hvala na pitanju i drago mi je evo da još jedna mama tako razmišlja. Ima ih sigurno još puno više, ali ne mogu niti svi se javljati. Što se tiče školske, slaže se, to je bio dobar sustav. Nema ga više, neće se sigurno niti vratiti, jer ni druge zemlje zapravo nemaju sustav školske medicine. No, međutim, nije sve izgubljeno. Koliko znate, školska medicina je prešla pod okrilje javnog zdravstva. Znači, bivši liječnici koji su bili specijalisti školske medicine i dalje se bave djetetom i to vrlo važnim, jako važnim segmentom, a to je preventiva. Znači, sistematski pregledi, cijepljenje, tako da kažem da imamo mi još puno toga dobrog od te bivše školske, a sada javnog zdravstva. Jer preventiva je nešto što isto ovom prilikom želim naglasiti i hvala vam na mogućnosti da opet nekako uputim apel svim ljudima da počnu razmišljati o zdravlju. Mi svi, pogotovo i zdravstveni radnici, većinom razmišljamo o bolestima. Znači, kako izliječiti bolestnog čovjeka. A pogotovo kad se priča o preventivi, obično se priča o preventivi kod starijih osoba, ali kod, recimo, djeca se rijetko ko ovo zapravo... Mislim, nekako se to... Jer se smatra da je dijete samo po sebi zdravo. Uh-huh. Ali, naravno, da je sve ono što je u djetinjstvu propušteno, sve se to s kamatama plaća u budućnosti. Zbog toga je preventiva jako važna i nije to nešto kao što ju neki ljudi doživljavaju, ono što se nije dogodilo kao da se niti nije trebalo dogoditi. Ja?